Fakultet filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu svečano je obilježio svoj dan. Ova visoko obrazovna institucija ima svoju tradiciju u poučavanju filozofije koja je započela 6. studenog 1662. godine uspostavom filozofskog studija na Zagrebačkom kolegiju koji je kasnije postao koljevkom Zagrebačkog sveučilišta. Ovaj dan nas vraća u godine kada je se počelo razvijati ozbiljno visoko školsko obrazovanje u Republici Hrvatskoj. Kao što znate, kolegi na Gornjem gradu Zagrebu osnovali su Isusovci i iz njega je se razvilo Zagrebačko sveučilište. Danas slavimo prvu godišnjicu, okako je praktički fakultet uključen kao bivši fakultet filozofske družbe Isusove, uključen u sveučilište u Zagrebu. Ja sam jako sretan da sam upravo ja kao rektor omogućio i zajedno sa crkvenim vlastima proveo taj postupak i mi smo konačno ponovo uključili naš Isusovački kolegij koji je bio temelj ovoga sveučilišta 1669. natrag u sveučilište. U svom pozdravnom govoru dekan Koprek naglasio je kako znanje koje se prenosi na ovom fakultetu studente čini sposobnima primijeniti ih na raznim područjima, te da brzo dolaze do zaposlenja. Cilj našega fakulteta je danas, između ostaloga, na pozadini takozvane filozofije perennis, poticati svestrani dijalog, dijalog između društveno-humanističkih i prirodno-tehničkih znanosti, dijalog između znanosti i vjere, dijalog među religijama. Ovom prigodom održana je i promocija 47 diplomiranih studenata. U ovoj akademskoj godini na fakultet je upisano 235 studenata, a fakultet ima 21 zaposlenika.